Obzirom da nam je prva točka i kako bi sama skupština mogla funkcionirati, izbor predsjednika skupštine, ispred osnivačkog odbora za predsjednika skupštine predlažem gospodina Miljenka Crnca, ispred društva MCI. O ovoj točki dnevnog reda će se glasovati, kako smo rekli, podizanjem ruku, pa tako da svi koji su za izbor gospodina Miljenka Crnca kao predsjednika skupštine, molim da podignu ruku. Koliko vidim, svi su za, pa ćemo tako uvesti i u zapisnik da je jednoglasnom odlukom, sam mislim da vas je tu 39. Kao predsjednik skupštine, gospodin Miljenko Crnec. Kako bi nastavili sa skupštinom, molim gospodina Miljenka Crnca da nam se pridruži ovdje za stolom, kako bi potpisali osnivačke akte. Samo da se zahvalim na ukazanom povjerenju i pozdravljam sve prisutne i nadamo se da ćemo svi u interesu gospodarstva Širokog Brijega truditi se i raditi da budemo što kvalitetniji i gradu i našim djelatnicima i na čast svima. Hvala vam lijepo. Sljedeća točka dnevnog reda je donošenje odluke o osnivanju udruge. Isto tako glasovanje se obavlja podizanjem ruku. Svi koji su za osnivanje udruge poslodavaca Široki Brijeg mogu podići ruku. Znači jednoglasnom odlukom usvaja se odluka o osnivanju udruge poslodavaca Široki Brijeg. Obzirom da nam je to najformalniji dio, molim bih gospodina Miljenka Crnca da potpiše odluku. Sljedeća točka dnevnog reda je usvajanje statuta udruge poslodavaca. Statut ste dobili, to jest sve one veće firme koje su dobile poziv putem maila su dobile i prijedlog statuta. U samom statutu prikazan je način funkcioniranja udruge, način izbora ovih organa i način uplate same članarine. Ono što se tiče same članarine u udruzi poslodavaca, ja ću ukratko, većina vas je taj dio možda i pročitala. Najniža članarina je 200 maraka godišnje za sve firme koje imaju manje od 5 zaposlenih, a za ove najveće firme koje imaju preko 200 zaposlenih je 3200 maraka godišnje. Bez obzira na rad u vrijednosti same članarine, na ovoj skupštini, isto tako sutra na svim budućim skupštinama na kojima ćete vi sudjelovati, isto vrijedi glas svakog člana udruge poslodavaca, bez obzira na veličinu društva. Cilj same udruge je da se u udrugu priključi što veći broj malih firmi, uključujući i obrtnika, tako da bi imali što izraženiju reprezentativnost u sutrašnjem budućem radu i djelovanju. Sljedeća točka, evo vezano da se vratim za statut, nismo dobili nikakve prijedloge za izmjenama i dopunama statuta, pa ću otvoriti glasovanje za usvajanje statuta udruge poslodavaca Široki Brijeg. Ko je za, može podići ruku. Ako ima bilo kakvih prijedloga oko samog statuta ili komentara, evo slobodno se može neko javiti za riječ. Tako da evo, usvaja se odluka o usvajanju statuta. Sljedeća točka dnevnog reda je imenovanje članova upravnog odbora udruge poslodavaca. Isto kao za statut, u samom pozivu je naznačeno da se svatko može kandidirati za članstvo u upravnom odboru. Upravni odbor je organ koji upravlja radom same uprave. Nismo imali naknadnih prijava za članstvo, tako da imamo 15 članova koje je ranije predložio osnivački odbor. Ja ću sad pročitati njihova imena. U samom upravnom odboru imamo dosta različitu strukturu što se tiče firmi, kako bi imali predstavnike različitih djelatnosti. A kao članovi upravnog odbora kojima ste vi sad glasali, predlažu se sljedeće firme.
to je odvjetničko društvo Krstić i Martinović, zatim firma Emerus d.o., Mepas d.o., Dual Mont, agencija Kamir, Europapir, odnosno Hercek Tisak d.o., TT Kabel d.o., Miškić Bus, Lukas Nakić, MCI, Medija Centar, Atako, Feal d.o., Bernina i Natura Far kao 15 člana. Tako da otvaramo glasovanje po možemo slobodno i diskusiju, ali ovo su kandidati za upravni odbor. Isto tako, ako neko još želi se ovom prilikom kandidirati za članstvo u upravnom odboru, može slobodno izložiti svoju kandidaturu. Tako da, ako nema nikakvih prijedloga za izmjenama i dopunama u ovom dijelu, predlažem glasovanje ponovno podizanjem ruku. Jednoglasnom odlukom imenuje se navedeno članstvo i navedeni članovi se imenuju u upravni odbor Udruge poslodavaca Široki Brijeg. Što se tiče same skupštine, možemo reći da smo donijeli osnovne elemente kako bi odluke kako bi se udruga mogla upisati u registar udruga, a sada ću dati riječ kolegi Crncu kako bi započeli sa prvom sjednicom samog upravnog odbora. Prvu sjednicu upravnog odbora, ostali članovi skupštine mogu biti promatrači, a mi imamo samo jednu točku dnevnog reda ili da je razvrstavu dvije, to je izbor predsjednika udruženja poslodavaca općine Široki, odnosno grada Široki Brijeg i zamjenika predsjednika. Moj prijedlog jeste, odnosno i organizacijalnog odbora, da za predsjednika predložimo odvjetnika Miru Martinovića. Ja otvaram diskusiju po prijedlogu. Ja se javlja neko? Da li ima neki drugi prijedlog? Ako nema, ja bi da glasamo za predsjednika udruženja. Ko je za? Hvala lijepo. Ima li neko protiv? Uzdržan? Nema, konstatiram jednoglasno usvojen predsjednik i molim predsjednika da nas se pridruži i da nastavi dalje sa vođenjem upravnog odbora, ali i skupštine. Međutim, ja bih da glasamo, odnosno otvorimo prijedlog za zamjenika predsjednika. Mi predlažemo Eugena Šuška za zamjenika predsjednika udruženja. Ima li neko neki drugi prijedlog? Ako nema, da pređemo na glasanje za potpredsjednika Eugena Šuška, koje za neka digne ruku. Ima li neko protiv? Uzdržan? Konstatiram, jednoglasno je usvojen potpredsjednik udruženja, gospodin Eugen Šušak. Hvala vam lijepo, ovaj dio upravnog odbora bi bio završen, ja bi sad dao riječ novom predsjedniku da vam se obrati. Evo, hvala lijepo, zahvaljujem članovima upravnog odbora na izboru, na povjerenju. Nadam se da ću ja svojim doprinosom raditi na tom da se sama udruga razvije. Mislim da je sama ideja osnivanja udruge poslodavaca na razini grada Širokog Brijega itekako opravdana. Naime, Široki Brijeg trenutno prema statističkim pokazateljima ima gotovo 9000 radnih mjesta. Također, na području grada Širokog Brijega trenutno djeluje otprilike 1000 pravnih subjekata koji ostvaruju prihod od gotovo 2,5 milijarde konopnih maraka, što čini gotovo 50% prihoda svih kompanija koje imaju sjedište u županiji Zaborno-Hercegovačkoj. Također, jedan vrlo bitan podatak, prema službenim statističkim pokazateljima Federalnog zavoda za statistiku, Široki Brijeg se nalazi na prvom mjestu u federaciji, uvjerljivo na prvom mjestu, kada je u pitanju kriteriji vanjske trgovine, dakle uvoza i izvoza po broju stanovnika.
Sve su to pokazatelji iz kojih se može jasno zaključiti da je gospodarstvo grada Širokog Brijega itekako razvijeno, te da je jedna ovakva udruga potrebna kako bi sinergijom, zajedničkim radom, snagom pridonijeli ostvarivanju ciljeva koje smo evo samim statutom utvrdili i koje ćemo utvrdivati kako bude vrijeme prolazilo. Jel? Sada, nakon ove osnivačke skupštine, slijedi najprije tehnički dio. Trebat ćemo osnovati udrugu pred nadležnim ministarstvom, zakupiti poslovni prostor, zaposlit ćemo jednog tajnika koji će biti stalno zaposleni i raditi u udruzi, a odmah toga ćemo se evo sastati svi mi ispred upravnog odbora, te ćemo definirati prioritete u radu same udruge. Definitivno će jedan od prioriteta biti rješavanje nedostatka radne snage u gradu Širokom Brijegu. U tom smislu ćemo strategiju bazirati na privlačenju radne snage iz inozemstva, odnosno povratku naše radne snage iz inozemstva, naročito iz Njemačke. Mislim da je sada idealna prilika za to. Evo, hvala vam svima što ste večeras odvojili vrijeme da sudjelujete na ovoj osnivačkoj skupštini. Hvala svim našim gostima, predstavnicima, evo, i gradonačelniku, premijeru, predsjedniku i direktoru Federalnog udruženja poslodavaca. Pozivam sve one kompanije koje nisu bile u mogućnosti da večeras prisustvuju na ovoj osnivačkoj skupštini da nam se pridruže u rad odmah nakon osnivanja. Evo, toliko, ja bi sada pozvao i predsjednika Federalnog udruženja poslodavaca da nam se obrati. Ja ću prvo da vam čestitam svima na uspostavljanju donošenja odluke o organizaciji ovakvog jednog udruženja. Ja često koristim jednu izreku koju meni se sviđa, dakle, kaže, sve počinje od pojedinca, ali sve opstaje na sistemu. Dakle, pojedinac je taj koji pokreće, koji inicira, dakle, pojedinci pokreću revolucije, prave države, prave kompanije, naravno, što nam je interesantno, ali na sistemu opstaju. Tako da, ovo je, ja mislim, jedan dobar sistemski rad, dakle, treba se udruživati, trebamo naći zajedničke ciljeve i jednostavno pokušati da stvaramo ambijent da se privreda, ekonomija razvija u što boljem svjetlu. Dakle, ključni zadatak zaista nam je, da kažem, stvaranje jednog dobrog poslovnog ambijenta. Ovdje u Širokom to očito vama dobro ide, čuli smo ove pokazatelje, dakle, to je nešto što zaista imate jako dobre rezultate i trebamo, da kažem, nekako napraviti neku sinergiju, da se neka pozitivna iskustva prenose i na ostale gradove, na ostale kantone, županije, da razmenimo iskustva, da razmenimo informacije i da skupa djelujemo. Mi smo u tom smislu evo, danas i dogovorili i predat ćemo vjerovatno jedan set dokumentacije premijeru za uspostavljanje ekonomsko-socijalnog vijeća na nivou županije. Dakle, to je neko pozitivno iskustvo koje imamo zaista jako dobro na nivou nekoliko kantona i županija. Dakle, Sarajevski kanton je tu možda najbolji, oni zaista imaju jako dobre razvijene te odnose. Tuzlanski kanton također jako dobro radi, negdje sad pokrenuo se i Srednjebosanski. Evo, zamolit ćemo premijera da i ovdje napravimo to jednu zaista dobru klimu za povezivanje privrede i vlasti, ja bih rekao, da se napravi što bolji rezultat. Ja ću pokušati samo evo par rečenica da predstavim federalno udruženje, otprilike da imate osnovne informacije šta se radi, kako se radi. Dakle, federalno udruženje u ovom trenutku jedino reprezentativno na nivou federacije. Otprilike je četvrtina, oko 26% svih registrovanih privrednih subjekata su članice federalnog udruženja, bilo da su direktne članice ili su kroz kolektivno članstvo, dakle ima jako puno kolektivnih članica u udruženju, kako po različitim općinama, gradovima ili čak strukovnih udruženja koji su članstvo. I negdje otprilike naša je procjena da oko 45% zaposlenih u realnom sektoru je zaposleno kroz naše članstvo. I to nam zaista daje jednu vrlo visoku reprezentativnost u našem radu. Ključni fokusi u ovom trenutku što radimo, to su zakci upravnog odbora, je dakle dva seta, da kažem, zakona ili dvije grupe su pod broj jedan, dakle, fiskalno i parafiskalno rasterećenje, dakle, da se pokuša tu nešto uraditi, tu smo jako
jako dugo radimo na tome, moram priznat bez nekih velikih rezultata, ali mi ćemo i dalje insistirati da se napravi jedan bolji i ja bih rekao pravedni raspored tih kompletnih javnih prihoda, odnosno opterećenje rada o kojem govorimo. Druga stvar, evo, već je kolega je spomenuo, dakle, ta tržišta rada, liberalizacija tržišta rada. Svjedoci smo danas da nedostaje radne snage gdje god, u svakoj branši, u svakoj oblasti. Tu je jedan čitav set zakona koji treba da se izmijene, da se usvoje, da se taj sistem malo uredi. Od zakona o posredovanju u zapošljavanju, mi danas imamo otprilike preko 270.000 prijavljenih nezaposlenih radnika na svim birojima zapošljavanja. Sami znate kad treba da primite radnika, da ih nema, da vam se odazove par ili jedan. Do ostalog čitavog seta zakona, u ponedjeljak ide jedan zakon o zapošljavanju studenata, to je nešto što je bilo neregulisano. Do kraja rad penzionera je također nešto što postaje sve više i više interesantno. Rad osoba sa invaliditetom na slobodnom tržištu rada, konačno zapošljavanje stranaca, dakle to je nešto što nas, ja mislim, čeka. Danas je to poprilično tabu tema još uvijek, ali mislim da je to nešto što će u jednom dijelu nadomjestiti. I naravno, ovo gospodin je rekao, povratak i način, što je naravno najbolja opcija, koliko ćemo u tome uspjeti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, ne bih vam puno više uzmeo vremena. Čestitam još jednom, čestitam novom predsjedniku, nadam se jednoj uspješnoj suradnji u budućnosti. I evo, sve skupa želim uspješan rad. Hvala.